sjećanje je teško i tak dalje. Hvala još jedan put. Učinili za Hrvatsku. Pamtimo to. Obilježavanje 30 godina od stradanja Kudanovaca i Vukovara u Domovinskom ratu. Na današnji dan, povijesni dan, 10. studenoga prije točno 30 godina, prisjetimo se Bogdanovaca i izrazimo minutom šutnje duboko poštovanje i zahvalnost hrvatskim braniteljima i svima koji su dali život za domovinu nam Hrvatsku. Drago mi je da je s nama redateljica filma Štafeta smrti, gospođa Nada Prkačin, kao i autor glazbe Željko Barba. Lijepo vas sve pozdravljam i zahvaljujem na dolazku. Posebna mi je čast kao heroja Jean-Michela Nicoliera te gospodina Harve Rousseaua. S nama su i naši heroji iz Marinaca i Nuštra, branitelji u mirovini, gospodin Ivo Kelić i gospodin Drago Višnica. I lijepo vas pozdravljam i zahvaljujem za sve što ste učinili u Domovinskom ratu. Ispričavam se. Poštovani predsjedniče odbora i zastupniče Đakiću, poštovane zastupnice i zastupnici Hrvatskog sabora. Na poseban način pozdravljam poštovana gospođo Julijan, majka Jean-Michela Nicoliera. Pozdravljam sve vas, hrvatske branitelje, hrvatske ratne vojne invalide, ratne zapovjednike. Nema bolje prigode nego ovdje u Hrvatskom saboru postaviti ovu izložbu ratnih fotografija obrane Bogdanovaca i Vukovara, kao i filmove, prikazati filmove koje ćemo pogledati. Podsjetnik su ove fotografije na cijenu slobode koju danas u Hrvatskoj uživamo. Svako od ovih lica koja možemo vidjeti ovdje oslikava na određeni način sve strahote, sve patnje, ali oslikava i hrabrost i odlučnost hrvatskih branitelja iz Bogdanovaca i svih krajeva Hrvatske i svijeta koji su došli svom sjećanju na naše poginule, nestale i umrle, ali poglavito u ove dane s pijetetom iskažimo im počast, iskažimo im poštovanje. Nažalost,